Srdačno vas pozdravljam u ime svih korisnika i djelatnika Caritasove kuće Svetog Franje u Vugrovcu, te korisnika iz drugih Caritasovih kuća koji su danas ovdje sa nama. Jako smo radosni što vam smijemo biti domaćini u jednoj ovako lijepoj prigodi kao što je briga za budućnost naših korisnika. Na početku ovog susreta predstaviti ćemo vam se kratkim programom koji smo pripremili za ovu prigodu. Dobre riječi mogu biti kratke i jednostavne za izgovoriti, ali njihov je odjek beskrajan. Riječi, to jest pjesma koju ćemo čuti, govori o velikom liku iz naše povijesti. Slijedi pjesma Tomislav, Vladimira Nazora i Tomislav Galović. Oduže zveči, bijesne mrke čete, i Mađar bježi na brzim konjima, za njim Hrvati ko zmajevi lete, gone ga preko ravnih bregova, šumama gustim, gudorama tamnim, tamo do sivih dravinih valova. Kagan je rijeku prošao, mrk je stao, junače, kosi, na drugome brijegu pobjednik mladi gromko zavikao. Arpare, ti si vjetrina što hara, ja sam ti hrašće jedro i stoljetno na koje zalud vihor se obara. Ti bijesa rušiš, ja sve džverat zidam, ti ko zvijer banu da moriš i kolješ, ja od zla branim, ljute rane vidam, za ime što me pitaš, barbari. Čuvat sam vjerni ognjišta otaca, lav stražar rodne rijeke i doline. Susjede, dom si na svojemu gradi, zove me zid mjedeni, plot krvavi, prohtjel se tebi jednom natrag znadi, tu ćeš me naći, čekam te na dragi. Kažu da je glazba zvonka radost, zato je želimo podijeliti sa vama kroz nježne zvuke i vješte prste naše Ivane. Poslušajte Titanik. Sreće u tome da mnogo zahtijevamo od sebe, a malo od drugih. A da se uvjerite da i naši manji znaju lijepo recitirati, dolazi naš Nikola s pjesmicom Sreća. Sreća. Sreća nije slika. Ne da se ukrijeti. Sreća nije ptica, zarobiti se ne da. Ali možeš naći u slici, u ptici i u ogrlju i u pjesmi večernje koja te ostavlja. Na
naš Marko podijelit će sa nama poticajne misli blažene majke Terezije, koja je čitav život služila siromašnima, bolesnima, siročadi i umirućima i bila uzor mnogima. Na kraju svog života nećemo biti suđeni po tome koliko smo stekli diploma, koliko smo zaradili novaca ili koliko smo velikih djela učinili. Bićemo suđeni prema: bio sam gladan i nahranili smo te. Bio sam gol i zaogrnuli ste me. Bio sam beskućnik i primili ste me. Poslušajmo ponovno našu Ivanu i Lastavice Frana Galovića. Fran Galović, Lastavice. Došli su denes, videl sam dve, išćo si gnezdo on kraj hiže. Lete polarko i pitam sad, kaj ste nam donesle, male drage ptice? Vi s vetrom letite, će široko morje, gde me nigdar ne bude. Gde je navek sonca i leta pono nebo. Kaj niš ne velite? On kraj kleti, leću mlade lastavice i gnezda glede. Kaj su nam donesle? Sonce, srećo, mladost, žito, vino, cvetje, pesme i stara radost. Dok išle su čez tuđi nekoć svet, tu čakala je na nje stara klet. I zato čkome, samo lete, pone sreće, i sonce, i nebo, i brege glede. Tvoju su lađu vjetrovi odnijeli, na pučini daleko olujama lomili. Tako počinju riječi dobro poznate pjesme. Bog nas ljubi i nikada nam ne stavlja teret na leđa da bi ih slomio, nego da bi nam savio koljena. Na kraju programa korisnika poslušajmo i pridružimo se u pjesmi Bog te ljubi. Tvoju su lađu vjetrovi odnijeli, na pučini dalekoj olujama lomili. A lomaci nestanu kad more sunce poljubi. Duša ti zna, više nisi sama, Bog je s tobom, on te ljubi. S tobom uvijek ostaje, kada pritisnu te boli, ta ljubav jača postaje. Kad te neka druga mora, lažnim sjajem privuku, Bog te opet prima u sebi, tvoje duši daje luku. Kad tvoja se lađa u nemirnom moru izgubi, odbaci sav strah, odbaci tugu, Bog je s tobom, on te ljubi. S tobom uvijek ostaje, kada pritisnu te boli, ta ljubav jača postaje. Kad te neka druga mora, lažnim sjajem privuku, Bog te opet prima sebi, tvoje duši daje luku. Bog te opet prima sebi, tvoje duši daje luku. Sada pozivam našu ravnateljicu, sestru Jelenu Lončar, da nam uputi prigodnu riječ. Preuzvišeni oče biskupe, poštovani gospodine Premužak, Volarić, draga naša gospođo Senka, dragi kolega ravnatelju Caritasa Dubrovačke biskupije, dragi gospodine Jukiću, poštovani župniče, sretna sam i radosna da smo se danas okupili ovdje u jednom od četiri Caritasova doma za djecu bez roditeljske skrbi. Prigoda današnjeg okupljanja, dodjela polica životnog osiguranja za 11 naših štićenika, djelo je najprije ustrajne i uporne gospođe Senke Klarić i kolege Roberta, koji su evo htjeli i na naš Caritas proširiti mrežu dobrote
Hrvatske pošte, Zaklade Vaša pošta, Croatia osiguranja i uključiti naše korisnike u osiguranje budućnosti, osobito one djece koja su doista bez budućnosti. Caritas je, razmišljajući na koji način pomoć djeci nakon izlaska iz domova, a kad napune 18 godina, odnosno završe školovanje, prema državnom zakonu morali bi izići iz doma i sami se brinuti o sebi. Znamo koliko bi teško bilo to svakome od nas koji smo iz zdravih sredina, iz zdravih obitelji, s nekakvim zaleđem, a osobito djeci koja nemaju zaleđa, koja su, nažalost, morala biti izdvojena iz obitelji i povjerena nama na čuvanje i odgoj. Promišljali smo na koji način im pomoći u nastavku života, kako im dati vjetar u leđa nakon što iziđu iz naših domova. I evo 2011. godine pokrenuli smo projekt Kad činiš dobro, čini dvostruko dobro. Projekt se provodi za vrijeme blagdana svih svetih, u kojoj prigodi Caritas prodaje lampaše koje svi kupujemo i palimo za naše najmilije. Naravno, jeftinije ih je puno puta kupiti u velikim trgovačkim lancima nego u Caritasu, toga smo bili svjesni i upustili se u taj rizik, ali smo znali kad netko kupi lampaš na Caritasovom štandu da čini dobro za one pokojne kojima ga pali, ali i za one mlade, žive kojima sredstva od prodaje tog lampaša idu. Kroz ove 3 godine, kroz taj projekt, evo, prikupili smo preko 300.000 kuna. Veliki broj župa se uključio, veliki broj pojedinaca, širimo mrežu, svake godine je projekt sve uspješniji. Iz tog projekta radosni smo da danas možemo reći da smo krenuli u financiranje 9 polica životnog osiguranja naših štićenika. Izabrali smo štićenike koji su u najtežoj egzistencijalnoj situaciji, koji doista nemaju nikakvu egzistenciju, nikakvu budućnost nakon što napuste Caritas. Izabrali smo i da im kažemo da će Caritas skupa s vama, dobrim ljudima i mnogim drugima koji će se i nakon ovoga uključiti u ovaj naš projekt, biti dalje uz njih, biti im potpora, podrška u daljem životu. Hvala vam da ste izdvojili vrijeme. Znam da imate mnoge obaveze i poteškoće u svakodnevnom radu i da je Vugrovec malo dislociran. Mogli smo ovo upriličiti u našem uredu u Vlaškoj, na Kaptolu, negdje u centru, ali smo htjeli da doživite i osjetite ovaj prostor doma, ovaj ambijent u kojem ta djeca koja su sad nastupala, koji će ponovno doći ovdje preuzeti police, žive, rastu, odgajaju se. Hvala vam od srca svima i nadam se da se lijepo osjećate. Pozivam gospođu Senku Klarić, predsjednicu Zaklade Vaša pošta i voditeljicu projekta Dobri ljudi djeci Hrvatske, da nam se obrati. Od srca vas sve zajedno pozdravljam, posebno djecu koja su povod današnjeg našeg okupljanja i našeg susreta. Ja vam se svima također od srca zahvaljujem na izdvojenom vremenu, jer ste time dali podršku ovoj djeci, ali i nama, koji se na neki način trudimo, provodeći projekte Zaklade Vaša pošta, učiniti ovaj svijet boljim mjestom za život. Zaklada Vaša pošta je relativno mlada zaklada i postojimo od 2011. godine i kroz našu zakladu prošlo je 270 mladih života koje smo se dotakli na najljepši mogući način. U ovom poslu koji provodimo, naša velika potpora su ljudi, kolege, prijatelji, suradnici iz Croatia osiguranja koji su ujedno i najveći donatori pojedinačno polica životnog osiguranja za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Sam projekt Dobri ljudi djeci Hrvatske zapravo nastao iz jednog volonterskog rada iz direktne suradnje sa djecom u splitskom dječjem domu Maestral. To nam je jedan veliki kredibilitet, to nam daje jednu vjerodostojnost i jednu snagu da idemo naprijed. Dakle, sve što radimo, radimo u dogovoru sa djecom, ispipavamo njihovo bilo, njihove potrebe, njihove želje, njihove osjećaje. U svemu tome, ja imam veliku podršku, dakle, uprave Hrvatske pošte i ovom prilikom se opet zahvaljujem predsjedniku uprave, gospodinu Alenu Premužaku, koji je ujedno i predsjednik upravnog odbora Zaklade Vaša pošta, ali i našem novom prijatelju, gospodinu Stanelu Volariću, od kojeg smo već unaprijed dobili vjetar u leđa i podršku u ovom radu, ali isto tako gospodinu Jukiću, koji je od prvih dana zapravo jedan vjetar u leđa i
oslonac, važan oslonac u cijelom projektu. Ja se nadam da evo ova suradnja je tek prvi korak, početak, s obzirom da ovdje u Caritasovom domu je zbrinuto negdje oko 80 štićenika, djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi, za koju vjerujem da svi očekuju da će dobiti ovu vrstu pomoći. Ja evo mogu obećati u ime oba dvije uprave da mi nećemo uzmaknuti, da ćemo biti ustrajni na ovom putu i očekujemo da će nam se pridružiti kao i do sada brojni donatori diljem Hrvatske. Isto tako skrenula bi pozornost i pozdravila dragog prijatelja don Roberta Čibarića. To je čovjek koji je zapravo skrenuo pozornost na suradnju sa Caritasom Zagrebačke biskupije. Naime, samo ukratko ću reći da se ideja o toj suradnji zapravo rodila na jugu Hrvatske u Dubrovniku kada smo osiguravali djecu dječjeg doma Maslina i jedan među donatorima, znači brojnim uspješnim tvrtkama je bila i crkva. Dakle, prijavljen je bio gospodin Robert Čibarić u ime župe, Podstranje i Brgat, evo dvije su župe u pitanju. I nakon te uspješne suradnje, zapravo ja sam dobila i broj telefona, kontakt sa imenom časne sestre Jelene Lončar uz naputak da je on siguran da će časna sestra Jelena napraviti puno više nego što je on to napravio za Dubrovnik. I evo, ja se zahvaljujem don Robertu, sve njegove prognoze su se ostvarile i više nego što smo se očekivali u ovom prvom krugu i vjerujemo da će se ova suradnja nastaviti uspješno na dobrobit djece, ali i na zadovoljstvo svih nas koji sudjelujemo u ovom projektu. Za kraj evo ja želim časnoj sestri Jeleni uručiti jednu zahvalnicu. Evo ja vam uručujem ovu zahvalnicu da vam bude podsjetnik na naš daljnji rad i suradnju, ali u ime oba dvije uprave, dakle Hrvatske pošte i Croatia osiguranja. Evo, još jednom čestitam i želim puno uspjeha. Pozivam gospodina Alena Premužaka, predsjednika uprave Hrvatska pošta. Hvala lijepo. Dragi domaćini, draga djeco, monsignor Pozajić, sestra Lončar, dragi prijatelji iz Croatia osiguranja, hvala što ste nas pozvali na ovaj dan ovdje. Ja bih iskoristio priliku, zahvalio se sada posebno Caritasu Zagrebačke nadbiskupije što je prepoznao ovaj projekt i što se uključio u njega. Croatia osiguranje što nas prati već godinu, dvije, onako stvarno što je Senka kaže, vjetar u leđa, i Senki bi se zahvalio, koja... Dakle, mi smo tu koji dajemo neku pomoć, logistiku, ali ona je ta koja daje cijelu sebe i svu svoju energiju u ovaj projekt. I htio bih samo nešto djeci reći. Dakle, ne znam, mi koji smo odrasli, ovdje se sjećamo trenutaka kad smo mi, pa nisam bitno 18 godina punili, ali kad smo na neki način odrastali, postajali zreli i odlazili iz kuće. Kod mene to nije bilo 18 godina. Bilo je kasnije, opet mi je bilo teško. Da znam koliko je vama teško u ovakvoj situaciji, zbog toga i podržavam ovaj projekt jako. Bih htio reći nešto, je, da, teže vam je, nemate uvijek istu šansu koju imaju drugi u životu. Zato volim ovaj projekt jer on na neki način pokušava izjednačiti malo te mogućnosti. Ali ono što vi imate, vi ste borci svi i jaki ste. I nemojte to zaboraviti. Evo, hvala vam. Pozivam gospodina Sanela Volarića, predsjednika uprave Croatia osiguranja. Dobar dan, velika mi je čast pozdraviti vas sve skupa danas kada Croatia osiguranje slavi svoj 130. rođendan. Teško je zamisliti bolji način za proslaviti rođendan nego pomoći 11 djece, 11 mladih ljudi koji kreću u život, da im taj izlazak iz gnjezda i početak nekog samostalnog života bude barem malo lakši. Evo, danas sam čuo dakle da ste vi borci i evo, drago mi je to čuti, želim vam poručiti da slijedite svoje snove, da se borite, razvijajte duhovne vrijednosti, ulažite svoje znanje i to je nešto što vam niko ne može oduzeti i s čim ćete sigurno doći do uspjeha u svom životu. Evo, još jedan put sve skupa pozdravljam i želim vam puno uspjeha u daljem radu i školovanju.
Drago nam je da je danas sa nama i monsignor dr. Valentin Pozajić, pomoćni biskup Zagrebački i predsjednik nadzornog vijeća Caritasa Zagrebačke nadbiskupije, kojega molim da nam uputi svoju riječ. Lijep pozdrav domaćinima, posebno najmlađima, i onima koji s njima žive, za njih se brine i koji njima daruju svoj život. Caritas je tu već preko 40 godina, prošlo je preko 5000 djece, koji su našli možda najprije samo utočište, a onda pomalo i dom i obitelj. I od nesigurnosti, neizvjesnosti su našli i sigurnost, i nadu, i radost za budućnost. A o čemu svjedoči današnji ovaj lijepi, veliki dan ljudi koji imaju srca za druge ljude, pogotovo one koji su startali ili sada kane poskočiti na veliko u život. U ime Zagrebačkog nadbiskupa, kardinala Josipa Bozanića, svima vama ovdje koji jeste čestitam, posebno vama u ovom prvom redu, zahvaljujem ovaj dan radosti i neka bude dan nade i ohrabrenja za sve nas. Hvala lijepa. Slijedi dodjela polica osiguranja života korisnicima Caritasovih kuća. Joni Matusina. Nikola Vdović. Daniel Kolundžija. Ivana Galović. Ivana Mutić. Marija Perak. Svaki dan idemo s korakom u bolju budućnost,
Još jedan pod velika hvala od svih nas. Iskreno od srca hvala. Ovime završavamo današnji program. Još jednom se zahvaljujemo svima koji su omogućili da naši korisnici osjete podršku i lakše krenu u samostalan život. Evo, dajte još malo nekoga kućima.